3. rujan 1991. godine zauvijek će ostati upisan u prošlost Baranje i Baranjaca, a brojni su se mimohodom do spomen obilježja prisjetili svojih najmilijih susjeda i sumještana. Branitelji su tih dana prije 32 godine još nekako uspijevali držati crtu obrane, no nadmoćna JNA i lokalni četnici u jutarnjim su satima napali bilje. Uz to što su slabo naoruženi branitelji morali se povući u određenom dijelu, tu je bilo zvjerski ubijenih, ali ono što je posebno žalosno i što nas žalosti, da nekolicina hrvatskih branitelja koja je zarobljena je zaista zvjerski mučena, masakrirana i ubijena. To je ono što je tužno, ali evo, ja sam prošle godine na obilježavanju ovog dana i dana sjećanja dotakao se i te teme da nakon 31 godine nitko nije odgovarao, nije prozvan za taj zločin. Evo, 32 godine nakon toga, konačno prije 2 mjeseca, ako se ne varam, su 2 osobe privedene. I to zbog zločina nad zarobljenim hrvatskim braniteljima. Sada su u istražnom zatvoru. Naša je dužnost, čula se prilikom obljetnice, budućim generacijama prenijeti što je žrtva branitelja značila za Hrvatsku. Naša je obveza, dokle god postojimo, ne samo mi, nego i naši potomci, da se prisjećaju tih ljudi, da se nikada ne zaboravi njihova žrtva, jer njihova žrtva nije bila uzaludna. Ostvario se onaj san koji su oni sanjali, nažalost oni ga nisu dočekali. Razlog zbog čega imamo neovisnu i samostalnu Republiku Hrvatsku je žrtva hrvatskih branitelja i svi oni koji su položili živote za obranu Hrvatske od 90. do 95. godine. To je prvo. Sve ostalo je nadogradnja. Njima trebamo biti zahvalni, ali isto tako moramo njihovu žrtvu, njihov doprinos samostalnosti Republike Hrvatske prenositi na generacije naraštaje koje dolaze poslije nas. Prije mimohoda i polaganja vijenaca u Parku hrvatskih branitelja u Biljskoj crkvi bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije služena je sveta misa, a upaljene su i svijeće na Redfalačkom i Centralnom groblju u Osijeku.